Zvijezda. 4 rijeke. A, glazbena škola. Ljetna škola gitare. Glazbena škola. Karlovac je poseban po mnogo stvari. Kao prvo, to je jedan prekrasan grad. Meni je on jedan od najdražih, najljepših gradova. Naravno, ja sam odavde, pa je meni najdraži. Ima jako puno znamenitosti, prekrasnih parkova, jako puno glazbe. Ljetni sadržaji su vrlo primamljivi, ima za svakog ponešto, ima glazbe, ima drame, ima džeza, ima folklora, ima uvijek svega. Ljeti je Karlovac predivan i ja ga nikako ne zaobilazim, svako ljeto. Moj život. Prijatelji. Druženje. Gitara. Ne bi mogla zamisliti život bez glazbe, zato jer je glazba moj život. Na našem akvarijskom trgu rado ugošćavamo različita događanja upravo kako bismo posjetitelje privukli da dođu u Karlovac i našu akvatiku. A evo danas smo imali čast održati jedan koncert, upravo ugostiti jedan koncert ovdje na našem trgu glazbene škole Karlovac i njihovih partnera i imali smo ovdje krasan koncert ljetne škole gitare. Upravo je gitara zvuk koji je najljepše slušati uz šum rijeke i naših slapova i upravo danas su djeca ovdje održala svoj koncert i na taj način smo spojili kulturu, prirodu i turizam. Skupili smo se danas da predstavimo naš projekt Multimedijalna era Altkarnica, koja ima dva postavljena cilja. Jedan cilj je brendiranje i promocija strukovnih umjetničkih zanimanja u pružanju poželjnih zanimanja za budućnost, a drugi je izrada novog turističkog proizvoda u skladu s novim tehnološkim mogućnostima temeljenog na promociji kulturne i prirodne baštine. S tim u vezi je projekt nastavak vrlo uspješne suradnje između naše tri škole i zapravo njega financira Ministarstvo turizma kroz javni poziv srednjim strukovnim i umjetničkim školama za jačanje kompetencija strukovnih zanimanja kroz izradu projekta za turizam. Tako se zove projekt. Mi smo objedinili struke, dakle iz škole mješovito obrtničke, frizere i fotografe. Iz Zagrebačke škole smo objedinili pismo slikare i snimatelje. Isto tako imamo suradnju sa učeničkom televizijom Majstori TV, koje su kao udruga djeluju u okviru njihove škole. Ove godine, nažalost, zbog COVID-a smo bili prisiljeni ograničiti broj polaznika, pa smo ih zapravo oformili od naših učenika gitare, koji evo i sad marljivo vježbaju, tako da se ta tradicija ne ugasi. Došao je naš voditelj Miroslav Lončar iz Amerike, tako da eto da se ta naša tradicija ne ugasi, mi ćemo ove godine u nekom smanjenom obliku ipak našu ljetnu školu gitare održati. Altkarnica će se ove godine snimati u prekrasnom ambijentu naše slatkovodnog akvarija Akvatika. Akvatika je ustanova koja je nastala u okviru jednog evropskog projekta financiranog iz Evropskih fondova, Fonda za regionalni razvoj, gdje je 2016. godine grad Karlovac, grad na četiri rijeke, dobio jedini slatkovodni akvarij u ovome dijelu svijeta. Naime, grad na četiri rijeke idealno je mjesto za prezentacije bogatstva riječne flore i faune, a Hrvatska je jedna od europskih zemalja koja je najbogatija zalihama pitke svježe vode, broja očuvanih čistih rijeka, ali i broja slatkovodnih ribljih vrsta u njima. I upravo u gradu na četiri rijeke dobili smo ovaj krasan akvarij koji već 4 godine privlači brojne posjetitelje iz cijele Hrvatske, razne školarce, turiste, grupe posjetitelja iz cijeloga svijeta. U ove 4 godine naučili smo i sami puno o biljnom i životinjskom svijetu naših rijeka i evo upravo u ovih 25 akvarijskih bazena prezentiramo jednu sliku kako to izgleda ispod površine vode.
U akvatici trenutno imamo više od 80 vrsta slatkovodnih riba iz Hrvatske, imamo naše autohtone vrste, imamo i strane vrste koje je čovjek unio u naše krajeve i nisu poželjni stanovnici naših rijeka, ali ovdje pričamo i priču o tome koliko je voda bitna, koliko je treba čuvati, kako je cijeli taj ekosustav važan i što on za nas znači. Niti na jednom drugom mjestu ne može se vidjeti što to kriju naše rijeke u svojoj dubini, a čak i ironioci rijetko vide sve te ribe na jednome mjestu. I upravo zato vas pozivamo da dođete u Karlovac, pogledate rijeke, 4 rijeke na svojoj prirodnoj lokaciji, a nakon toga posjetite akvatiku i zaronite ispod površine. Ove godine ljetna škola gitara je u malo drugom obliku, svi su domaći, ali zbog toga ne bih rekao da je bilo išta lošije, nego da pače možda i nekako bliskije. Jako dobro se radilo, repertoar je bio malo drugačiji, malo je više bio prilagođen mlađima. I eto, mislim da je ipak bilo vrlo, vrlo uspješno, ali ipak nadamo se da će ova trenutačna situacija biti zapravo samo trenutačna i da ćemo se vratiti na naš međunarodni oblik sljedeće godine i da ćemo biti u puno većem broju iz različitih zemalja. Bili su zapravo planovi da dođu gosti iz Češke, iz Mađarske, iz Irske, ali eto, to ćemo odgoditi za jednu bolju godinu. Ali evo, da rezumiramo, ipak na kraju sve izvrsno. Ja jako volim ljetnu školu gitare, većinom zbog druženja, jer svake godine upoznam neke nove ljude i uvijek lijepo sviramo zajedno i sviđa mi se to. Pa ova godina je bila specifična zato što smo bili samo mi iz Karlovca, jer inače svake godine dolaze ljudi iz cijelog svijeta, tako da smo mi Karlovčani usavršili ovu ljetnu školu gitare. Jesam, jako sam zadovoljna. Mislim, moglo je bolje, ali to ćemo usavršiti. Današnji koncert smo lijepo svirali i mislim da je dobro zvučilo. Sviram gitaru 6 godina, pa lijepo je i puno se družimo. To mi je prvi put u ljetnoj školi gitare i meni je danas bilo stvarno lijepo i mislim da ću sljedeće godine ponoviti ovo. Ovo je proizvedba, znači po prvi puta se zvanično izvodi, nikad prije nije bila izvođena i napisana je za ove dvije krasne djevojke koje ja već poznam nekoliko godina iz prijašnjih ljetnih škola. To su Dora i Mila, a kompozicija se zove Dore Mila. Dore Mila, to je skladba koju je napisao Miroslav Lončar. On nas je tako zvao od početka i većinom puta je pjevao naša imena, pa je dobio ideju da napiše tu skladbu. Sretna sam što imamo svoju skladbu i što je to profesor posvetio nama. To je jedna prekrasna uspomena. Naravno, nema korone, bilo bi još bolje, međutim, evo, i u ovoj situaciji smo se snašli. Suradnja strukovnih škola i umjetničkih škola je jedan prekrasan spoj i mislim da je to i nešto što će nas i u budućnosti vezati. Naime, sva ova zanimanja sigurno će biti usko vezana uz umjetnost. Nadamo se i dalje ovako lijepim projektima, promocije struke, promocije škola, pogotovo strukovnih škola, a sve u cilju boljih upisa učenika u strukovna zanimanja. Važna je suradnja, tako se nadam i u buduće imati dobru suradnju, a na taj način promovirati i naša zanimanja i u drugoj županiji, drugom gradu, a sve za dobrobit škole, za dobrobit lijepe naše.
Pa evo, ovaj projekt je zapravo i način i poruka svim onima koji su još u nedoumici gdje se upisati. Dakle, da su i strukovna zanimanja mogu biti vrlo atraktivna u kulturnim i kreativnim industrijama koje su najbrže rastuće industrije sada u svijetu. I možemo reći da zapravo je to jedan sjajan spoj glazbe, glazbenika, frizera, snimatelja, pismoslikara i svih ostalih zanimanja koji zapravo se možda na prvi pogled i ne vide i ne čine važni, ali su itekako važni u produkciji nekog programa. Mladima poručujem da je jako lijepo svirati neki instrument i ići na neki instrument u muzičkoj školi. I želim poručiti da svakako idete na gitaru i da se upišete u ljetnu školu gitare jer će vam biti stvarno lijepo. Zabavno je svirati gitaru ili neki drugi instrument i možete upoznati puno prijatelja. Stvarno bi se trebalo baviti glazbom. Kada to krenete, onako, nećete moći prestati. Onak, ja obožavam svirati. I ako kada završite glazbenu školu, nastavit ćete svirati u slobodno vrijeme, jer će vas nekako to vući da svirate i to ćete željeti. Evo, to je to.